Selo Moravice kod Vrbovskog, Gorski kotar. Evo ja sam došao sa obitelji na odmor. Pao je snijeg. I sad kako meni iz Dalmacije objasniti da ne napravim jedan mali prilog, bez obzira što se nisam uopće spremao za to, niti sam računao da ću snimati išta. Eto ljudi, snimit ću vam nešto u ovom zanimljivom kraju koji obiluje prirodnim ljepotama. Bilo bi šteta da nešto ne zabilježim, iako pravi prilog možete očekivati jednog dana kad dođem ciljano zbog toga. Kakav bude, takav bude, od srca ću vam ga snimiti. Ljudi, uživajte i idemo u realizaciju jednog mini dokumentarca iz Gorskog kotara. Ja se vozim naći sa Jelenom Holenko. Ona vodi stranicu na Instagramu od turističke zajednice Gorskog kotara i ljubazno se ponudila da mi pokaže nekoliko zanimljivih lokacija u kraju. Neke od tih lokacija su Lokvarsko i Mrzlovodičko jezero te park šuma Golubinjak. Što ćemo uspjeti danas od toga vidjeti, nadam se sve, a možda i više. Nemamo baš puno vremena. I vremenski uvjeti su, blago rečeno, polarni. Evo sad je minus 11 stupnjeva po danu, sinoć je bilo skoro minus 15-16, kažu i 17 u određenim dijelovima Gorskog kotara. Sa Jelenom ću se naći na Japlenskom vrhu, parku prirode iznad Delnica, na nekih 750-800 metara nadmorske visine. Ove dole bijele krovove što vidite zatrpane snijegom, to su Delnice. Totalno sve bijelo oko mene. Minus 10, minus 11 stupnjeva po danu. Bojim se da bi večeras moglo to biti minus 15, minus 20. Totalni polarni val je došao sa sjevera. Hej, Bog, čao, kak si? Reci mi kako živite u Delnicama? U Delnicama živi fantastično. Znači, evo, ja sa svojom malom obitelji živim ovdje u ovom gradu sa otprilike 5000 ljudi i mogu vam reći da su Delnice fantastične. Znači, imamo sve. Imamo super onako prirodu s kojom smo okruženi, u gradu nema gužve, svi se znamo. Sad to može biti mana i vrlina, ali meni je to na primjer vrlina jer stvarno volim svoje Delničane. Jako mi je lijepo, evo, imam kćer od 5 godina i moje bake su tu, tako da svi koji imaju djecu znaju koliko su bake vrijedne. I ništa, evo, družimo se, izlazimo i za sve što nemamo u Delnicama ima rijeka koja nam je na pola sata ili Karlovac, tako da, eto, Delnice su jako cool. To je brdo Japlenski vrh, da. Okay. Mislim, ono što je ovdje full fora, mene ste ovdje što je ovdje tu fora je skijaška skakaonica. Inače, bočice ovdje sa nečim žestokim, sasvim normalna stvar, to je antifriz na ovim temperaturama, tako da nemojte se čuditi što Jelena nosi bočicu sa sobom. Dakle, možemo reći da Japlenski vrh, da je zapravo vaš Marijan iznad Delnica. Da. A ne bi. Bio bi Petehovac, znači na drugoj strani. Sad ga ne vidimo, ali kasnije se možemo provoziti do njega. Aha. Zapravo Petehovac je kultnije mjesto. Znači, nalazimo se ispred panorame na jezero Bajer u Fužinama. To je jedno od naša 4 umjetna jezera koja su sagrađena za potrebu proizvodnje električne energije, struje u 50. godinama.
možemo reći da ne izgleda baš ugodno ovo oko vrata. Ako se pitate u kojem sam se filmu to našao, i ako se pitate gdje se uopće nalazim, prvi odgovor će biti u blizini Fužina ili Fužina. A ovo iza mene što vidite je kulisa za jedan film, remake jednog filma o kojoj će nam više reći moja sugovornica Jelena. Bok. Znači, nalazimo se u kaubojskom selu Roswell, pravo kaubojsko selo, ali ostatak filmskog seta, zapravo snimanja remake-a filma Winnetou. To se desilo 2015. godine i eto, njemačka produkcija, ako se ne varam, je ovdje sagradila ovo selo za potrebe snimanja filma, a općina Fužine se dogovorila sa produkcijom da filmski set ne razruše, nego da ga ostave kako bi kasnije ga vi svi mogli vidjeti. Sad je zima i zapravo se u Roswellu ništa ne dešava, ali ako se vratite negdje od svibnja pa sve do jesenskih mjeseci, ovdje ćete naći jednu pravu kaubojsku atmosferu. Osim što imamo pravi salon u kojem se pije vatrena voda i svira domaćin na klaviru, možete probati pucati iz puške Winchesterke, možete se okušati u pucanju luk i strijela, možete vrtiti lasom, možete baciti potkovu, možete jahati, možete svašta nešto i atmosfera je fantastična. Često nastupaju bendovi, onako baš prave country glazbe i evo, oni pripremaju stalno neka događanja, tako da Winnetou, selo, Roswell, Fužine. Svibanj, ljeto, topli dani, uzmite djecu sa sobom i vratite se i vi u svoje djetinjstvo u doba popularnih kaubojaca ili westerna ili kaubojski, kako smo mi zvali u Dalmaciji, pravac Fužine, Roswell i to je to. Evo nas na jednoj novoj zanimljivoj lokaciji, prolazi puno kamiona, samo ćemo kratke crte, gdje se nalazimo? Nalazimo se na Lokvarskom jezeru, zapravo na Vidikovcu, na Lokvarsko jezero. Kada bi danas bio dan onako vedar, bez padalina, vidjeli bi čak i vrh Velikog Risnjaka, a to je naš najviši vrh Gorskog kotara, 1528 metara, ali dobro, nema sad to veze, to je za drugu priču, tamo ćete voditi drugi puta. Sad smo ovdje, znači Lokvarsko jezero je naše najdraže jezero i što se tiče lokalaca i što se tiče turista. Obožavamo ga, kupamo se u njemu, duboko je 40 metara na mjestima. Oko njega staza ide 17 km, prekrasno je, onako kristalno, blistavo, čisto i zaista evo pozivam vas ovdje na kupanje, na vožnju supom, čamcem, kajakom i ono na uživanje jer je fantastično. Čuli ste, pozvala nas je na kupanje. Sad ovako mogu se kupati jedino u nekoj sauni. Idemo se dole spustiti, šalim se, idemo vidjeti kako izgleda dolje. Ako se pitate zašto se na ovoj stazi, na ovoj cesti nalaze ove ograde, ove drvene pregrade, odgovor je zapravo da je ovo sanjkalište. Eto, ako niste znali, jedna zanimljiva informacija. Reci mi smo sad praktički na brani. Mi smo na brani, da, na brani koja je sagrađena 50-ih godina. Ona je zaustavila riječicu Lokvarku i stvorila ovo veliko jezero. Rekao mi je neko nekad da je jedna od malo brana po kojoj se možeš voziti, pa je to super pitanje za tvoje pratitelje. Nek ti napišu u komentaru da li znaju još neku branu po kojoj se možeš zapravo voziti s autom. Evo, na Lokvarskom jezeru ima dosta posjetnika na moja putovanja. Ako je ova skulptura Moai spomenik s Rapa Nuija, ovo ovdje je definitivno piramida u visokom. Naravno, sad se malo šalim, ali eto, neke zanimljive stvari. Znači, pozvala sam vas na kupanje, ali ono što morate znati je da unutra žive i eto, ovi stanovnici.
Pa onda možda ako budete previše migoljili sa vašim prstićima, nemojte da izgledaju ko slasne kobasičice. Šalim se naravno. Ovo je pano od športskog ribolovnog kluba Lokvarka iz Lokava. Dečki i cure su super jer eto, uzgajaju ove fantastične primjerke pastrva, štuka i šarana i to su primjerci od 10 i više kilograma. Tako da svako ko se hoće okušati u sportskom ribolovu, javite se njima, dođite ovdje, zabavit ćete se. Catch and release je, znači nije catch and speć, ali imamo mi restorane gdje možete nešto pojesti. E da, još nešto zanimljivo kad smo već kod riba. Lokvarsko jezero drži rekord u pastrvi ulovljenoj ovdje. 25 kila. Pastrva od 25 kila je ulovljena ovdje u ovom jezeru. 70-ih negdje. Par riječi o parku Park šumi Golubinjak. Golubinjak. Da, definitivno mjesto koje ne smijete propustiti. Kada dođete u Gorski kotar, krasno izletište, eto, znači u prvi plan dolazi ova velika livada i restorančić, ali zapravo to je kao nekakva prvodna kulisa koja skriva jednu fantastičnu crnogoričnu šumu. Znači radi se o jelama koje su visoke do 40 metara, stare 250 godina, krasne i njihovo korijenje onako zapravo ta stazica isprepletena korijenjem, pa onda iglice, pa te krške stijene koje su obavijene mahovinom, to sve izgleda kao iz nekakvog Tolkienovog romana. Tako da unutra ćete zapravo prošetati stazom od 2 km i vidjet ćete medvjeđi brlog, golubinju špilju, ledenu špilju. Stanovnika koliko? Oko 5000, ajde sad ne se bidlačimo, jedan gore dole. Ali za život ok? Je, stvarno je. Imam onako, evo sad u ovim mojim 30-ima imam sve šta mi treba. Kažem, to je onako obitelj proširena. Dućan za pelene, za dječje kašice. Da. A neko će trebala diskoteka, dobro, to je to. I stari prijatelji, kad više sad onako znate dobro, kad u 30-ima više ne ideš po vani, nego onda su ti potrebni stari prijatelji koji imaju lijepo uređene podrume. I baka servis. I baka servis, to je. Tako da, eto, sve. Ali nešto sam malo pretraživao i vidim da ima dosta nekih stvari i obići, nije samo okolica Delnica, ima onako nekih kulturnih stvari, zanimljivih, povijesnih, definitivno za vidjeti. Pa ima, da, nije, mislim nekako nije samo u prirodi stvar. Znači kulturna baština Gorskog kotara datira iz doba Frankopana, tako da imamo nekolicinu tih frankopanskih dvoraca. Svaki je za sebe poseban i danas je u drugačijoj uporabi, tako da na području ovoga, najposebniji onaj kojeg ljudi znaju je onaj na području Stare Sušice. To je onaj dvorac koji izgleda kao iz Harry Pottera, eto, on je onak interesantan. Danas je u njemu odmaralište, zapravo planinarski dom, čak možete u njemu noćiti. Onda imamo dvorac u Brodu na Kupi, također iz doba Zrinskih. U njemu će se uskoro otvoriti novi stalni izložbeni postav Divljina s pogledom na more. To je Prirodoslovni muzej Rijeka. Što se tiče samih Delnica, ovdje imamo nešto te stare graditeljske baštine, spomenik graditeljske kulture, naša kuća Rački, Popovićev mlin, jedno jako lijepo mjesto. Mlin u centru Delnica, star 100 godina. Reci mi Jelena, evo na kraju ove mini priče, ona može biti puno šira, danas mi još napravim mali džir. Čime se ti baviš? Ja? Kad ovako sve dobro poznaješ. Šalim se, naravno nije ovako naivna priča. Naravno, cura mi je pokazala lipe lokacije i ispričala mi je puno toga, napravila mi je temelj za sljedeći put doći i napravi jedan ozbiljan dokumentarac od ovoj priči, pa bi usput spomenuo kako je meni bilo zadovoljstvo da mi sve skupa pokaže, tako će biti nekome, jer ona se bavi zapravo organiziranim turama, turizmom i eto malo izreklamiraj sebe, zašto ne, zaslužila si. Reklame, EPP. Da, dobro, evo, znači moje ime je Jelena i vodim jednu malu One Girl Band agenciju, zove se Links & Fox. Možete me naći na Facebooku ili na Instagramu. Ja sam baš turistički vodič, specijalist za Gorski kotar. To je moja onako želja. Lokalni vodič sam tu, baš sam iz Delnica i eto već 4. godinu za redom i promoviram Gorski kotar. Vodim turiste po Gorskom kotaru, mislim turiste, sve one koji su željni upoznat Gorski kotar, organiziram ture, tako da ako vas interesira baš upoznat Gorski kotar kroz oči lokalca, evo možete me kontaktirati, bit će mi drago. Jelena, hvala ti na ovom stvarno lipom iskustvu i eto,
lipo si nam pokazala, predstavlja svoj kraj. Ako dođeš ti u Split, javi se ti nama sa svojom obitelji, naravno, provest ćemo mi i tebe i živjeli mi. A, živjeli. Živjeli mi i vi. Dragi moji pratitelji, danas smo u Bosiljevu. Iza mojih leđa vidite jedan zanimljiv dvorac iz 15. stoljeća. Priča o tom dvorcu neću vam puno pričati, nisam se ni pripremao, kako sam vam rekao, ovo je jedan obiteljski bio moj odmor koji se pretvorio u reportažu, ali nisam odolio jednostavno da obiđem neke zanimljivosti koje ću vam ovom prilikom čisto samo malo onako zagrebati površinski, a sljedeći put ćemo napraviti pravu reportažu. I sa mnom je ovdje moj prijatelj Kristijan koji će nas odvesti u dvorac. Imamo ključ, idemo ga obići i to je to. Hoćemo, Kristijane? Lagano. Ajmo lagano. Da vas predstavim sa svojom čerkicom. Reci, kako se ti zoveš? Petra Galić. Ona se zove Petra Galić, čuli ste. A tko je tvoj tata? Kako se tvoj tata zove? Tata Jude Dajovica Galić. I jel ga voliš? Eto ga. Ljudi moji, čisto da vam pokažem svoju ljepoticu, dragu Petru. Ona isto puno gleda YouTube, samo doduše crtiće, ne tatine ove gluposti. Sa mnom je i Kikiva supruga Vanja. Ona sigurno zna nešto više od mene, pa evo prepustit ću njoj glavnu riječ. Vanja, bok, ako može koja riječ za pratitelje naše? Bok, može. Znači sad smo kod dvorca u Bosiljevu koji je sagrađen krajem 15. stoljeća. Sagradili su ga Zrinski i Frankopani i zapravo su ga oni koristili kroz 2 stoljeća i to je za ovaj dvorac bio dobar period. I zanimljivo je da koliko god su Turci sva mjesta okolo uspjeli osvojiti, dvorac nikad nisu uspjeli osvojiti. Međutim, kad su oni pogubljeni 1671. u Bečkom Novom Mestu, dvorac je dugo mijenjao vlasnike i tako, bio jako opljačkan, kogod je mogao je nešto oteo. I dobro vrijeme dvorca je bilo ponovo kada ga je Laval Nižan dobio, otkupio u 19. stoljeću, tad je čak dosta kulturnih i umjetničkih dijela ovdje donesao i tako uredio je dvorac i neko vrijeme je bio čak kulturni centar hrvatskih plemića. Međutim, kad je on umro, njegov sin ga je naslijedio, ali je ubrzo otišao u Englesku i nije više se bavio dvorcem i tad je zapravo dvorac počeo sustavno propadati, opljačkan je ponovo. U Drugom svjetskom ratu je zapravo praktički uništen koliko je sve opljačkano i sad neko vrijeme su se 80-ih ovdje održavale fešte i tako, ali tad nažalost je ovako kako je.
Dragi moji pratitelji, evo, fasciniran sam ovim dvorcem, ovim povijesnim biserom hrvatske povijesti, obitelji velikaške Zrinskih Frankopana. Nevjerojatno je koliko toga postoji u našoj domovini, a da mi toga nismo svjesni i općenito na ovim prostorima. Jedna informacija, nažalost, dvorac je zatvoren za posjete. Mi smo imali privilegiju da dođemo do ključa, da napravimo ovaj prilog. Ugodno sam iznenađen i žao mi je što nije otvoren za javnost, vjerojatno jednog dana i hoće, ali situacija je sad takva da ga treba renovirati i sačuvati od nekih novih vandala koji bi ga možda devastirali. Pošto sam unutra vidio i nekakve grafite, devastacije, slažem se, treba ga zaključati za neodgovorne ljude, a otvoriti jednog dana kontrolirano za sve ljude željne povijesti i željne posjete ovome biseru hrvatske povijesti. Nalazimo se kod dvorca Severin na Kupi koji se prvi puta spominje u nekim spisima sredinom 16. stoljeća. Tad je bio u vlasništvu Zrinskih, nakon Zrinskih u vlasništvu Frankopana. Nakon njihove pogibije u Bečkom Novom Mestu car ga je darovao obitelji Oršić, u čijem vlasništvu je bio do 19. stoljeća. Tad je uređen zvjerinjak, park, vrtovi. A nakon toga je prodan plemiću Ambrozu Vranicaniju koji je bio pripadnik ilirskog preporoda, pa je tu zapravo su bili kupski rodoljubi se okupljali u tom periodu. Nakon Drugog svjetskog rata je uništen, opljačkan i nakon toga je bio zapravo ugostiteljski objekt i pripadao je lokalnom vatrogasnom društvu, a 2012. je vraćen gradu Vrbovskom. Ipak, najvjerojatnije se radi o nekakvim grobnicama ispod crkvice. Sad ću vam pokazati jedno zanimljivo mjesto. Vidite ovu rupu ovdje. Kaže moj sugovornik Kristijan, koji je rodom inače iz ovog kraja, da se u ovu rupu moglo ući, može se i sad, ali samo ima nekih možda 20 kvadrata i da je jedan prolaz zazidan, iza kojeg je samo nekoliko metara dalje bio jedan prostor na kojem su se i onda mogli vidjeti karici i oni za vezivanje zatvorenika na zidu. Vjerojatno se radilo o tamnici ili nekakvoj mučionici. Uglavnom nije nešto bilo baš prepozitivno čim su lavci u pitanju. Žao mi je što je to sad zazidano i nećemo moći vidjeti i svjedočiti tim karicima, lancima, ali evo, čisto da vidite gdje se to nalazilo. Evo, sada smo ušli u dvorac Severin na Kupi i ovako izgleda s unutarnje strane.
Isto zanimljiv i očuvan, nešto manji od prvog dvorca, također u vlasništvu nekad velikaške obitelji Zrinskih i Frankopana, pa pođemo unutra pogledati još što se da vidjeti. Nažalost nema dodatnu rasvjetu, pa koliko budete mogli vidjeti, vidjet ćete. Objekt je jednim dijelom devastiran, vidimo ovdje raznorazne grafite, što je naglašavan uvijek velika šteta. To ne bi trebalo raditi. Jedno upozorenje, uvijek pazite kad idete u ovakve obilaske ili najbolje nemojte ići ako nemate iskusnog vodiča ili sami ako niste iskusni i ne znate gdje idete. Evo na primjer da sam sada došao po noći i da sam samo zakoračio ovdje jedan korak, propao bi dolje u bezdan i dobro bi se polomio, a možda i poginuo. Ovo su trule daske, dakle jedan krivi korak i nema vas više. I evo nas, dragi pratitelji, na kraju još jedne, nadam se, zanimljive epizode. Ovdje u Gorski Kotar sam trebao doći odmoriti se sa ženom i djetetom. Naravno, napravio sam prilog, nažalost moje žene. Obišli smo malo lokalni krajolik, jezera, obišli smo starohrvatske utvrde, mogao sam još obići i kanjon Kamačnik, mogao sam obići atraktivni vražji prolaz, mogao sam obići još i raznorazne ljepote poput parka prirode Zeleni Vir, međutim zadovoljimo se za sada s ovim, vraćam se ovdje na proljeće ili na ljeto i napravit ću full reportažu. Ekipa, odjavljujem se, ko želi popratiti projekt financijski, u opisu ovog videa ima Patreon i PayPal račun. Pozdravljam vas, veseli, zdravi bili i idemo dalje. Thank you.